pa ako mala sam od malena sam kreativna i rano sam počela crtati razne kreacije. Volela sam listati časopise razne. Uvijek me zanimalo ne samo znači, odjeća koju nose, nego i kako je to stilizirano, kakve su to fotografije. Uvijek mi to bilo zanimljivo. Kasnije onda glazbene ove, spotove na televiziji. Uvijek sam gledala osim znači, kako su ti izvođači obučeni. I onda sam tako crtala i odlučila sam se studirati modni dizajn. I uglavnom slušam glazbu i to me znači, inspirira dok radim. Ne samo ona, ali to mi daje nekakvu još širu sliku. Često puta to utječe na imena mojih kolekcija. Band koji je dosta utjecao, mislim da je to Interpol. Ne, mislim i drugi bendovi, puno drugih bendova. Mislim, različiti radovi imaju različite, ali Interpol zato što to, ne znam, slušamo davno. I njihove dosta vizuali su isto onako minimalistički, boje koje ja volim, tako da negdje podsvjesno je to možda. Možda se ne vidi toliko u radovima, ali to je uvijek tu. Pa da, obično kombiniram više različitih stilskih motiva. Nije samo jedna inspiracija, nego stavljam u nekakve kontraste možda. Ali da, inspirira me taj, kao što sam rekla, bunt već, koji je uvijek u tim mojim prisutan kolekcijama neki. Znači, taj moment, to nikad nije... mislim, ja radim za... dizajniram za tu, za sebe, a ne radim za neku parešku kuću koju kupuju bogataši. To isto je, mislim, pa onda radim za ljude koji su tu i koji, mislim, svugdje u svijetu, ali koji nose nešto drugačije i različito žele i koji nije bitan samo status. Znači, tako da onda tu imate isto neka moment otpora i bunta. Da, zapravo sam propitivala taj odnos između stvaranja i uništavanja. Znači, gdje je tu početak nečega, gdje je kraj, što se dešava. Znači, tim nekakvim destrukcijama zapravo dobijem nešto novo. Opet stvori se nešto novo, transformira se, znači. Destruktivnim tehnikama transformira materijal u nešto novo. Znači, tu nije kraj, nego je upravo taj neki ciklus i krug. I sam taj proces izrade toga je možda i bitniji nego sam finalni proizvod onda. Pa, proučavala sam znači, više različite materijale kako dobiti. A nekako najzanimljivije stvari sam dobila u pamučnom pletivu i tu sam najviše zapravo se usredotočila onda poslije. Makar i u drugim materijalima je jako dobro, znači hlače od kepera su skroz dobile drugu teksturu sasvim recimo na površini. Ne znam, i kod umjetne kože recimo tu se uopće ne dobije nikakav reljef, samo se dobije ta nekakva onda ko čipka, oblik poput čipke. Pa mislim da moda bez fotografije danas ne ide. Mislim da su u jednoj jako bliskoj vezi. Danas dobro je video i meni je to jako bitno kako ću prezentirati na kraju svoj rad. Znači uvijek kada, mislim, kada ga radim već imam viziju nekog znači stylinga i nekog smjera u kojem želim da to bude prezentirano. Kasnije u dogovoru sa znači, timom, to je sa fotografom, zajedno komuniciramo i razgovaramo, ja svoje ideje, ta osoba svoje i zajedno onda tražimo lokaciju, odredimo priču, osmislimo i realiziramo. Jako mi je to bitno da to bude dobro, jer to zapravo zaokružuje taj cijeli onda, tu cijelu priču. Modna industrija je jedna od industrija koja jako zagađuje ovaj naš planet i nas same i poanta je da to promijenimo. I znači, naglasak je na, sad država moda tu može se ići na, ima više razina od samih uporabe koje materijale, kako se tretiraju materijali, kako se onda izrađuje, kako se prodaje, distribuira. Znači, od tog nekog socijalnog, ko to proizvodi, za koliko novaca, gdje, od tog socijalnog do tog nekog mehaničkog same proizvodnje i onda također i na ljudima koji kupuju, kako oni da to konzumiraju, to jest koliko se brinu za svoju odjeću, da li je bacaju, da li je doniraju, popravljaju, znači taj odnos prema kupnji. Pa imam puno skica i ideja.
dosta se dograđujem svoje znanje na području održivosti, održive mode. Znači, to je i zadnja bila baš veća kolekcija. Znači, gdje sam radila sve od otpada, od prijašnjih kolekcija i nekakvih starih komada tkanina. Znači, kolažirala sam i dobila nove. I sad me zanima još dalje što mogu još dobiti i napraviti.